Za hrišćane koji poštuju gregorijanski kalendar, u nedjelju 29. novembra počinje advent. To je period koji traje 4 nedjelje pred Božić. Advent je latinski izraz koji znači dolazak. Znači, gledamo u dve ravni, bih to rekao. Prva je da se pripremamo na neki način za susret sa Isusom Hristom kada spominjemo na njegovo rođenje, znači Božić. Pripremamo se da na neki način razmišljamo i svom životu, kao što je on došao u, ne znam, tu neku kolevku, da treba na sličan način da dođe u kolevku našeg srca. U Slovačkoj evangeličkoj crkvi u Staroj Pazovi u periodu adventa već 10 godina organizuju raznovrsne programe. Ove godine će biti 3 programa, a već prve nedelje izložba slika naivnih slikarki iz Kovačice u Starom parohijskom domu od 16:30, a od 17:30 u crkvi susret crkvenih horova Sremskog seniorata. U 17:30 ćemo imati u crkvi koncert, bit će to u stvari susret crkvenih horova Sremskog seniorata naše crkve, a treća adventna nedjelja će biti već tradicionalni božićni bazar, vjerujemo, u novom parohijskom domu. Tema ovogodišnjih programa koji su humanitarnog karaktera su migranti i sva prikupljena sredstva će biti usmjerena za pomoć ljudima koji traže svoje nove domove.